U objavi koju sam napisao da ćete biti obavešteni o videima zašto ne izlaze, zašto nisu izlazili dosta dugo i da će izlaziti u 12. mjesecu redovno. Ovaj video je posvećen tome da ću vam objasniti sve što se dešava. Ja i dečki snimamo ovaj mjesec za nadolazeći, tako da će vam svaki dan od 1.12. do 31.12. izlaziti videi, da ćete šta zagledati, neke obavijesti ću vam reći, kao što su na primjer svitko sjećaj ovoga mjesta. Počeli smo ga opet raditi i kroz 12. mjesec ćete vidjeti kako to izgleda i nadam se da će biti gotovo kako smo mi to zamislili. U 12. mjesecu ćete imati zagledati na primjer rezanje sistema, nekakve varalice što mi koristimo na Bosutu. Pecanje uglavnom, pecanje će izlaziti vikendom, naravno, tko ne bude znao neka vezanja osnovna, možete pogledati na našem YouTube kanalu, izlazit će kroz Ovaj tjedan, tako da ćete moći naučiti nešto iz tih videa. Za nadolazeću godinu još nismo sigurni šta ćemo snimati i po kakvom planu. Sve ćete biti obavješteni u nadolazećem mjesecu, 12. Vi sad dok gledate ovaj video, mi smo već snimili četvrto pecanje za 12. mjesec. Videi su dosta dobri, meni barem. Tako da potrudit ćemo se da budu što bolji, što kvalitetniji i da vama bude što bolje za gledati. a vi stisnite like, subscribe, jer nama to puno znači. Nadamo se da ćemo do Božića stići do 50 subscribera ili čak do 1000. Vidjet ćemo kako će se pokazati publika na videima u 12. mjesecu. pa možda i nastavimo tako snimati. Ja sam dobio Rodbud, šaranski pribor, bit će iduće godine više šaranskog pecanja na različitim ribnjacima. Sve se ja i dečki moramo dogovoriti. Očekujte jedan giveaway ako se publika bude pokazala i ako vas bude bilo više na kanalu nego do sada. Za Božić Ćete biti obavješteni o jednom giveaway. Kao što sam rekao, za nadolazeću godinu bit ćete obavješteni kako i po kojem planu ćemo pecati. A do idućeg videa se vidimo, lijep pozdrav, ćao.